Zbog pandemije izazvane koronavirusom, mise u crkvama održavaju se bez prisustva vjernika, te se prenose preko televizije, radija i interneta. Jučer popodne u Pulskoj crkvi Svetog Pavla održana je misa za sve bolesne, liječnike, medicinsko osoblje, stožere civilne zaštite i za sve one koji su ostali bez svoga doma izazvanog potresom, a koju ste mogli pratiti na programu TV Nove. Po prvi put nakon više stoljetne tradicije mise neće biti ni za Uskrs, kao ni vazmenih ispovijesti i pričesti koje mu prethode. No kako je pojasnio velečasni Milan Mužina, crkva nudi druge mogućnosti kako dobiti oproštenje za grijehe. Ti vjernici i vi, dragi vjernici koji ste u toj situaciji, možete dobiti oproštenje grijeha, uključujući i teške grijehe, i možete dobiti to oproštenje u sljedeće uvjete. Prvo, savršeno se pokajati u tišini svoga srca, pokajati se sa svoje grijehe i nabrojiti grijehe. Iskreno tražiti oproštenje, moliti Boga da nam oprosti grijehe svojim riječima. Donijeti odluku da će se čim to bude moguće pristupiti sakramentu ispovjedi, izmoliti vjerovanje Oče naš, Zdravo Mariju, čas Svetoga Oca i izmoliti kajanje. Učinimo to ovih dana jer nam neće biti moguće slaviti euharistijsko slavlje za Uskrs.